23. kolo 3. nogometne lige Zapad pružilo je istarskim predstavnicima po 2 pobjede i 2 poraza te 1 remi. Nogometaši Labinskog Rudara na Zelenicama nisu imali svoj dan, promašaj je naplatila Crikvenica koja je u konačnici slavila na pogon Jeffersona s 1:2. Isti rezultat, samo u korist domaćina, završio je na utakmici Pazinke i Nehaja, a sudeći po promašajima Plave Legije, gosti su zadovoljni sa samo 2 primljena pogotka. Kraljevica je pobijedila Buježe na svom terenu s 2:0, a Oštro se još jednom pokazalo kao veoma teško gostovanje. Kapetan Jokić je s 2 pogotka vodio svoju momčad u pobjedi Uljanika na Berudi protiv gostiju iz Cresa za konačnih 3:0. Medulinci su odigrali odličnu partiju protiv Naprijed, a mreže se na kraju nisu tresle pa su momčadi tako podijelile bodove. Zaključno, jedini primorsko-goranski derbi između Vinodola i Pomorca otišao je na stranu domaćina uz minimalnih 1:0. Vrh tablice prvenstva drži Krk 41 bodom i utakmicom manje u odnosu na drugo plasirani Vinodol koji na kontu ima 39 bodova. Pulski Uljanik vratio se pobjedama i sada je na 3. mjestu s 38 bodova. Senjski Nehaj i dalje drži 4. poziciju s bodom više od Labinskih Rudara. Kraljevica, Naprijed i Pomorac imaju jednaki broj bodova, a sada nakon njih slijede ekipa iz Središnje Istre s 29 bodova. Buježi su se pozicionirali na 10. mjestu, dok Cres i Crikvenica imaju po 22 boda. Posljednja momčad prvenstva i dalje je Medulin s 11 bodova. Velika se borba vodi i na tablici strijelaca, tako Raković iz Uljanika ima 14 goditaka, Tomac iz Nehaja 13, dok je Mendrila iz Pomorca postigao 12 pogodaka. Na 4. mjestu s 11 golova Juričić iz Rudara, dok su okruglih 10 komada zabila 2 igrača Krka, Jelić i Smojbir. Tri su kola ostala do kraja prvenstva, a možda ćemo već ovog vikenda odgovoriti na pitanje tko će biti najizgledniji osvajač prvenstva. Tako se važan susret igra u Crikvenici, gdje gostuje lider iz Krka. Medulince nakon remija prošlog vikenda ovog puta očekuje put u Kostrenu kod tamošnjeg Pomorca. Uljanik će drugu pobjedu u nizu tražiti protiv Naprijed iz Hrenjina, dok će u Cres stići opasna Kraljevica. Istarski dvoboj na rasporedu je u Bujama, gostuje Pazinka u vječnom derbiju ove dvije ekipe. Konačno, zahtjevno gostovanje očekuje momčad Roberta Paliske odlaze na noge senjskom Nehaju. Nogometaši Labinskog Rudara ove sezone igraju odličan nogomet, a dokaz tome je i visoko mjesto na tablici prvenstva. U utakmici protiv Crikvenice bili su favoriti s obzirom da su gosti ušli u ovaj dvoboj sa 3 poraza u nizu. Uvodnih 15 minuta utakmice proteklo je mirno, a onda krivo dodavanje na polovici Rudara najbolje koristi mladi Jefferson za vodstvo od 0:1. To je dalo dodatni vjetar u leđa gostima koji samo 5 minuta kasnije pišu novu priliku, ovog puta Hrvat Nardi na vrijeme je spriječio izgledan zgoditak. Najbolji strjelac Rudara mogao je u 25. minuti izjednačiti rezultat nakon sjajnog istrčavanja u kontru, ali slabe završnice. Jefferson je svoj drugi pogodak na susretu realizirao u 38. minuti, još jednom je kobna bila greška Labinske obrane i puno sreće u odbijanju lopte. Tračak nade domaćinu postavlja pred kraj prvog dijela Načinović nakon odličnog ubacivanja iz kuta. Nevjerojatan niz prilika imali su Labinjani u samo 2 minute. Prvo je Rudan pogodio stativu u 44. minuti, da bi Juričić odmah u idućem napadu poslao loptu preko prečke i same blizine. Treća sreća nije bila niti u ovoj prilici, ponovno je pokušao Rudan, lopta prolazi pored stative. U drugom poluvremenu upisali smo samo 2 prilike. Prvo je Rudar zaprijetio u kaznenom prostoru Crikvenice, a gužva pred golom nije rezultirala novim pogutkom na susretu. A onda je i zadnju šansu na utakmici domaćin imao i slobodnog udarca, no ponovno lopta ne pogađa okvir gola. Bio je ovo 8. poraz Rudara u dosadašnjem prvenstvu, što ih je svrstalo na 5. poziciju s bodom za ostatka iza senjskog Nehaja, koji im je ujedno i sljedeći protivnik ovog vikenda. Derbi Primorsko-goranske županije igra se u Crikvenici, koja će nošena pozitivnim rezultatom pokušati ugroziti lidera iz Krka. Pulski brodograditelji sjajno su započeli proljetnu polusezonu, a onda su upali u negativan niz poraza i tako u posljednje 4 utakmice do ove osvojili samo 3 boda.
Takvu je neugodnu situaciju domaćim redovima pokušao iskoristiti Cres, koji je u ovu utakmicu ušao na sve ili ništa, ne bi li se odmaknuo od neugodne zone donjeg dijela tablice. Prvu priliku na utakmici vidimo nakon 4 minute igre, kapetan Jokić zagrijavao se na slobodnjacima koji će se kasnije pokazati kao najljepši potez utakmice. Nije prošlo niti 4 minute, a Uljanikovci brzo vežu 3 prilike preko Jokića, Rakovića i Žoa, svaki put na pravom mjestu golman Cresa. Ono što krasi igru Cresa jesu savršene duge lopte za napadače poput ove, ali Hisa Ramadani sjajno reagira i čisti opasnost ispred svojih vrata. Sličnu situaciju vidimo i 6 minuta kasnije, ponovno duga lopta, a igrači Cresa nisu u konačnici uspjeli matirati Faletu na vratima Uljanika. No, ako su duge lopte prednost Cresa, okomiti prodori definitivno su prednost Uljanika. Udarci Jokića i Žoa još jedno nisu pronašli put do mreže gostiju nakon sjajnog šuška. A kada ne mogu domaći napadači, može gostujuća obrana, pa u 63. minuti vidimo autogol u režiji Nikolića, odličan pressing napravio je Žo. Pogibeljan, surov i drzak start Crnovšanina nad Falatom vidjeli smo u 67. minuti, a prošao je samo sa žutim kartonom. A upravo je to potaknulo plavo-bijele da krenu s jačim udarima, pa minutu kasnije vidimo sjajan šut s ruba 16-terca kojeg još jednom brani Šušak. No, niti dva cerska golmana ne bi spriječila ovo skidanje paučine Uljanikova kapetana. Najbolje je ništa ne reći i pogledati zgoditak još jedan put. A konačnih Uljanik 3, Cres 0 postavlja svojim drugim pogotkom Jokić nakon sjajne igre 1-1 s obranom gostiju i još bolje završnice u prvi kut. Uljanik je tako prekinuo negativan niz poraza i vratio se na staze pobjeda, pa sada za vodećim Krkom zaostaje samo 3 boda i ima utakmicu više. Iduće kolo brodograditelji igraju na Verudi, dolazi naprijed, s druge strane Cres je upisao 9. poraz u prvenstvu, a priliku za nove bodove imat će već ovog vikenda na svom terenu protiv Kraljevice. Pazinka je 2 poraza i 2 pobjede u posljednje 4 utakmice, puna samopouzdanja dočekava po mnogima jedno od većih iznenađenja prvenstva. Bila je to uzbudljiva utakmica s pregršt šansi na obje strane, koja je na kraju otišla u korist momčadi iz glavnog grada Istre. Pazinka je tako slavila, a Nehaj se udaljio od vrha tablice. Prvu priliku na utakmici vidimo u 7. minuti kada Ivetac izvodi korner, a Rojnić loše zahvaća loptu koja ne pronalazi put do mreže gostiju. Uskoro prijeti i Nehaj. Tomljanović probija bok, daje za Vukelića, a ovaj puca preko gola. Nakon 15 minuta igre, još jednom prijeti domaćin. Prenc odlično puca iz slobodnog udarca, a lopta odsjeda na prečki Nehaja. U 16. minuti prvi zgoditak. Ivetac ponovno izvodi korner, Rojnićev udarac blokira obrana Nehaja, a u ponovljenoj prilici uspješan je Tanković koji efektno pogađa s 20 metara za 1-0. Pazinka je nanjušila senjsku krv, pa u 35. minuti veliku priliku sa 16 metara kreira Pavat, koji udarac upućuje iz okreta. U 37. minuti Babić iz auta daje loptu Ivecu, koji puca i pogađa stativu. Babić je pokazao veliku kvalitetu u ovoj utakmici, a pogledajte samo kako se lako rješava svog suigrača i gura za Prenca, koji u konačnici ipak puca preko gola. Mogla je preko spomenutog Babića Pazinka i povećati prednost u 51. minuti, no lopta ipak odlazi pored gola. Neha je zaprijetio samo 3 minute kasnije, kada Vukelić bježi domaćoj obrani i puca, ali bok sprječava iznenačenje rezultata. Na takvu priliku Nehaja Pazinka odgovara još jednim golom, a svoju fenomenalnu partiju okrunio je Babić za 2-0. Odličnu obranu Godinića upisali smo u 59. minuti kada Žgomba pronalazi Iveca, a spomenuti golman odbija loptu u prečku. Samo 3 minute kasnije, novi pogodak ovog puta u mreži domaćina. Gužvu u 16-tercu najbolje koristi Vukilić, koji dodaje za Hodaka, a ovaj pogađa malu mrežicu za 2-1.
našom dela probleme. Igrala se 79. minuta utakmice kada je Pazinka mogla odvesti utakmicu u mirne vode. Dubinska lopta pronalazi Prenca, a plavi napadač puca u Godinića. Priliku za jedan bod imali su gosti pred kraj utakmice. Bučaj izlazi sam pred Mendikovića i pogađa mrežu, ali s vanjske strane. Neha je ovime pretrpio 9. poraz u prvenstvu, odnosno 8. poraz u gostima, što ga je dovelo u situaciju da sada za vodećim Krkom zaostaje 7 bodova. S druge strane, Pazinka pokazuje odlične partije u proljetnom dijelu prvenstva i nastali li ovako do kraja, mogla bi zauzeti visoko mjesto na tablici. Kiša golova među četvroligašima. Tako možemo ukratko opisati 23. kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka. Palo je čak 29 golova u 7 odigranih utakmica. Istarski derbi igrao se na Tivoliju, a Veli Vrh je pobjedio ekipu Mladosti iz Važane s pokerom golova. Kanarinci su pak ostvarili važnu pobjedu na teškom gostovanju u Novalji. Gol odluke pao je u 80. minuti preko Kazalca. Uspješni su također bili i na Prematinki domaći igrači koji su do vrha napunili mrežu zameta i tako s konačnih 7-0 uzeli 3 boda. Ostale utakmice odigrane su između klubova susjedne županije, Lokomotiva je petardom protiv Gospića upisala vrijedne bodove, dok je lider prvenstva nastavio s pobjedama, pala je Klana s 2-0. Konačno, borac iz Bakra nadigrao je Dragu, a još jednu pobjedu u gostima ostvarila je momčad Omišlja protiv Otočca, završilo je 3-0. Mrtva trka između Halobijana i Rovinja i dalje se nastavlja. Obje momčadi su odigrali 23 utakmice u dosadašnjem dijelu sezone i ostvarile 17 pobjeda. Razliku rade porazi i neriješeni rezultati, pa sada lider prvenstva bježi Kanarincima za 2 boda. Ekipa Stivolija prijeti na trećem mjestu uz bod više od Omišlja. Lokomotiva bježi Borcu i Otočcu za 3 boda, dok je razlika između Novalje i Mladosti samo 1 bod. Banjole su na 10. poziciji s 26 bodova, a potom slijede Draga, Klana i Gospić. Posljednja momčad je Zamet sa 14 bodova u 23 utakmice. Pičuljan iz Lokomotive napravio je veliki korak prema tituli najboljeg strijelca lige i sada ima na kontu 25 zabijenih golova. Slijedi ga Antanasković iz Velog Vrha sa 16 goditaka, 5 više od treće plasiranih Duka Đina iz Borca te Ahmada Šarbinija iz Omišlja. U 24. kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka za istarske će predstavnike predstavljati važnu prekretnicu u konačnom poretku. Tako će Mladost na Olivi ugostiti Otočac koji mu bježi 5 bodova. Mogu li Banjole nakon visoke pobjede protiv Zameta ostvariti još jednu pobjedu na zahtjevnom gostovanju u Omišlju? U Rovinju će druga momčad prvenstva ugostiti Lokomotivu, a ekipa Stivolija putuje u Gospić kod pretposljednje ekipe prvenstva. Od ostalih dvoboja spomenimo susrete Fenjeraša i Drage, Borca i Klane te lidera prvenstva i Novalje. Kraj natjecanja u najvišem rangu županijskog prvenstva ubrzano nam dolazi, a situacija je još uvijek neizvjesna. Klubovi pišu odlične partije neovisno igraju li u gostima ili na domaćem terenu, pa smo tako prošlog vikenda upisali 2 pobjede domaćina, 2 pobjede gostiju te 2 remija. Rino Orbanić odvojio svoju momčad u Vrsar i upisao novi trobod s minimalnih 0-1, nanijevši tako Vrsaru prvi ovosezonski domaći poraz. Na Dumbrovu je došla Fontana i u prvom poluvremenu golovima Emanuela Šegona i Terlovića riješila pitanje pobjednika. Na Grabere doputovala Iskra Fatosa Hođe i remizirala s Muntićem Denisa Išića, završilo je 2-2. Isti rezultat završio je i na Šaraji između Ližnjana i Mladosti iz Rvinskog sela, gdje je mlada momčad Skumfina do boda došla preko Prgića u 94. minuti utakmice iz kaznenog udarca. Najviše golova palo je na utakmici Smoljanci Sloboda i Višnjana, lider prvenstva nastavio upisivati pobjede i ovog puta je 4-2 slavio na Suhači. Zaključno, poker golova zabili su i nogometaši Umaga, u goste im je stigla Istra iz Pule koja je tako upisala 11. prvenstveni poraz. Četiri kluba zguralo se na vrh tablice prvenstva, a međusobno svom pratitelju bježe 3 boda. Tako je momčad iz Savičente, lider natjecanja s 46 bodova, slijedi Fontana s 45, potom na trećem mjestu Žminj s 1 bodom manje, te Umag na 4. mjestu s 43 boda.
Ližnjan je bodom u ovom kolu povećao bodovni zaostatak, pa je sada na petom mjestu uz 40 bodova, odnosno ima 7 više od šestog plasiranog Vrsara. Iskra i dalje na sredini tablice prvenstva, a slijede potom Istra iz Pule, Potpičan te Mladost. Muntić je sve bliže sredini tablice, a sada ima 15 bodova i nalazi se na 11. poziciji. Posljednje dvije momčadi su Rabac i Višnjan. S dva gola protiv Istre iz Pule, Brombara iz Umaga prometnuo se na sami vrh liste strijelaca. Slijedi ga u stopu njegov klubski kolega s dva gola manje, dok je na trećem mjestu Žminski Žulić s 15 golova. Matija Mišan došao je do 14. zgoditka i ima jedan više od Ljubasa iz Ližnjana. Iduće nam kolo slijedi ovog vikenda u vrlo uzbudljivoj svibanjskoj završnici prvenstva. Tako će Istra iz Pule na svom terenu ugostiti momčad Smoljanci Sloboda, dok će Ližnjan otići na putovanje nešto sjevernije kod Višnjana. Nakon Fin dolazi ekipa Fatosa Hođe iz Vineža, a momčad Denisa Išića dočekuje zelenu konjicu iz Potpična. Derbi Della Valcanella očekuje nas kroz nekoliko dana na terenu u Funtani, dolazi ljuti protivnik iz susjednog Vrsara, a susret ćete moći pratiti uživo putem ovog YouTube kanala. Konačno, u Žminju će se susresti istoimeni domaćin i gosti iz Rapca. U goste kod najbolje domaće momčadi prvenstva iz Umaga stigla je Istra iz Pule nošena pozitivnim rezultatima u posljednja dva dvoboja kada je upisala 6 bodova. No, nešto se ipak pita i domaćina koji za domaći poraz ne zna još od drugog kola ovog natjecanja. U takvom je duhu 200 gledatelja s nestrpljenjem dočekalo ovu utakmicu koja je u konačnici zasluženo otišla na stranu Borisa Černe. Već smo uvodnih 20 minuta mogli vidjeti dva pogotka koji su pokazali smjer ove utakmice. Prvo je u 8. minuti Jašarević iskoristio poklon dodavanje gostujuće obrane i bez problema savladao čaju. Potom je i drugi Umagov napadač Elio Brombara 8 minuta kasnije zatresao Istrinu mrežu nakon sjajne akcije po desnoj strani terena. Napadi Umaga očito su mogli biti zaustavljeni samo prekršajima, a jedan takav doveo do izravnog udarca s 11 metara. No Čaju takvu situaciju pod ko zna koji puta ove sezone savršeno koristi za još jednu svoju obranu. Međutim, niti odlični Čajo nije ništa mogao u 42. minuti kada Brombara svojim drugim pogotkom vodi ekipu Umaga na predah uz rezultat 3-0. Drugo poluvrijeme nastavilo se igrati na polovici Istre, a već u 61. minuti vidimo novi gol. Lopta se tako uz zalazak sunce nad terenima Stella Maris spustila savršenom putanjom upravo tamo gdje ju je Kraljević i htio uputiti. Brombara je najbliže hat-triku bio u 75. minuti, no lopta ipak odlazi iznad prečke. Do kraja utakmice upisali smo još dvije šanse, obje za Čouševića. Tako je spomenuti igrač u 81. minuti mogao uz samo malo više koncentracije matirati Čaju. Da bi onda dvije minute kasnije isto pokušao efektnim udarcem s 20 metara Čajo još jednom siguran. Umag nastavlja s odličnim prezentacijama, a vrh tablice prvenstva zaostaje mu za samo 3 boda. Ovog je vikenda za ovu sjajnu momčad prilika za dodatna uigravanja, a iduća utakmica na rasporedu je u 24. kolu. To nije slučaj za Istru iz Pule, koja nakon teške utakmice protiv Umaga za 5 dana dočekuje lidera prvenstva. S jedne strane domaćin koji na svom terenu u ovoj sezoni još nije upisao poraz, a s druge strane momčad iz Žminja koja je u gostujućim utakmicama upisala 16 bodova u dosadašnjem dijelu sezone. Obje ekipe love naslov prvaka koji im je matematički itekako osiguran, no to treba predočiti i pokazati na terenu, a u tome su u konačnici bili bolji Žminci. Odlično otvaranje utakmice za goste je priredio Lepinjica, a snažan udarac 20 metara odsjeda Stativi. Koja minuta je to? Svog udarnog napadača ima i Vrsar, a Sanel Imširević tako je u 32. minuti susreta mogao odvesti svoj momčad u vodstvo udarcem iz blizine, no odlično brani Horvat. S druge strane, njegov kolega Stipanov u 45. minuti nakon dodavanja Lepinjice odlično brani volej Pamića, a potom u ponovljenom pokušaju spomenuti igrač ipak uspjeva zatresti mrežu za, pokazat će se, jedini pogodak na susretu.
Do poluvremena smo vidjeli još jednu veliku priliku domaćina. U sudačkoj nadoknadi Naumov odlično tuče, ali i pogađa prečku. Drugo poluvrijeme ponovno otvaramo preko Lepinjice, baš kao što smo to učinili na početku izvještaja, no niti ovog puta nema gola. Dobar im je ovaj. Da je ovo definitivno bio Horvatov dan, spomenuti vratar pokazuje u 77. minuti kada piše dvije velike obrane, prvo Pavišića na pokušaj prebacivanja, a potom i Čehiću na pokušaj udarca. Žmin je pitanje pobjednika mogao riješiti 10 minuta kasnije preko Damjanića, no nedostajalo je ipak malo preciznosti da bi se ponovno savladalo Stipanova. Bravo, golmane. Žmin je tako stigao do 14. prvenstvene pobjede i trenutno se nalazi na trećem mjestu sa samo 2 boda za ostatka za liderom prvenstva. Iduće kolo prilika je za nastavak lova ili eventualno skok na prvo mjesto, no prvo moraju pobijediti teškog suparnika iz Rapca. Vrsar se ovim porazom udaljio od izglednih šansi za prvo mjesto, no visoki plasman može ovog vikenda uhvatiti pobjedom protiv drugoplasirane Fontane u derbiju Dela Valkanela. U 22. kolu najvišeg ranga županijskog nogometa na Suhači su se susreli domaćin Smoljanci Sloboda i gosti iz Višnjana, odnosno prva i posljednja momčad prvenstva. I dok Savičentini ne znaju za poraz još od 20. studenog prošle godine, Višnjanci pak ne znaju za pobjedu od 14. kola. Stoga se očekivala jednosmjerna utakmica, no gosti se niti u jednom trenutku nisu predavali. Podonosan napadački dan nagovijestio je Banović već u 4. minuti utakmice, koji nakon odlične intervencije Labinjanan pogađa mrežu no s vanjske strane. Mreža se ipak zatresla u 33. minuti dvoboja preko Dadića, ali tek nakratko jer je glavni sudac utakmice označio gol iz nedozvoljene pozicije. Gosti su najbliže pogotku u prvom poluvremenu bili u 39. minuti, kada Bičkej odlično tuče iz daljine, Tomišić siguran na domaćem golu. Zagrijavanje za drugo poluvrijeme vidjeli smo samo 4 minute kasnije, Mauro Mišan lijepo prebacuje igrača i golmana te pogađa stativu. S rezultatom 0-0 otišlo se na odmor, a u nastavku prava rapsodija golova. Igrala se 50. minuta, Matija Mišan prvo plasira loptu i pogađa stativu, da bi u nastavku akcije nakon ubacivanja Banovića, Krajcar i Matija Mišan zajednički asistirali Mauro Mišanu za prvi gol na utakmici. Šest minuta kasnije iz prekida odlično pogađa i kapetan Furlanić, nakon što je potpuno sam bio na drugoj stativi. Niti 4 minute se nije igralo, a mi vidimo 3. gol na utakmici. Ovog puta nečuvani Matija Mišan pogađa daljni kut za povećanje vodstva. Pitanje pobjednika definitivno je riješeno 3 minute kasnije, kada je nakon opsade gostujućeg gola Laus nespretno zahvatio loptu i poslao je u svoju mrežu. Ovaj izvještaj ipak završavamo s 2 gola gostiju. Tako je Bank u 81. minuti prošao između 4 igrača i fenomenalno pogodio drugu stranu, Tomišić je ostao potpuno ukopan. Drugi gol djelo je Korace 5 minuta kasnije, a zgoditku je kumovala asistencija Žikovića između obrane domaćina. Nije bilo više vremena za dodatna iznenađenja, pa je lider upisao nova 3 boda u pohodu za titulu osvajača naslova. Da bi se u tome doista i uspjelo, iduće kolo donosi novu prepreku, dvoboj s Istrom iz Pule. Višnjanci su nažalost upisali 17. poraz u prvenstvu i nalaze se na zadnjem mjestu, no i dalje imaju matematičke šanse osigurati ostanak u ovoj ligi. Mlada momčad Saše Lukmana nekoliko je puta ove sezone jasno pokazala da u svojim redovima ima puno prostora za napredak i da, ukoliko ostanu kompletni, iduće sezone svakom klubu mogu biti tvrdi orah. Upravo tako, bilo je na Šaraji kod ekipe Ližnjana, koja je u ovu utakmicu, s obzirom na imena igrača, prednost domaćeg terena i trenutnu formu, ipak ušla kao blagi favorit. Uvodnih 15 minuta ekipe su većinom igrale na sredini terena bez pretjeranih prilika, a prvi ozbiljni izlet pred gol gostiju pišemo Kontošiću u 18. minuti koji neuspješno puca iz daljine. Bravo, Konte!
Isti igrač mogao je i pred kraj poluvremena upisati pogodak i slobodnog udarca, no lopta ipak ne pronalazi put do mreže. Nastavak utakmice ipak kudi kamo sadržajniji. Prvi udarac mladosti vidimo samo minutu nakon Sučeva zvižduka, dalekometni pokušaj brani Percan. Mreža se zatresla samo dvije minute kasnije, a repriza Maradonine Božje ruke ipak je uočena od strane glavnog sudca utakmice, pa ostaje 0-0. Odmah u idućem napadu, Ližnjanci koriste neugodan položaj Sunca i preko Rakovića pokušavaju iznenaditi Arnoša na vratima mladosti. No, do vodstva ipak dolaze gosti. Malo glavometa i svijeća na sredini terena, a lopta onda pronalazi Šugara koji sjajno pogađa drugi kut gola za Veliko Slavlje. Ipak domaćin se ne predaje. Na satu, 71. minuta, duga lopta spuštena glavom u prostor za Jelinića, a takve prilike nikad ne propušta realizirati za prvo iznenačenje na utakmici. 10 minuta kasnije, potpuni preokret na terenu. Ubacivanje iz kuta, na lopti je najviši Ljubas koji vodi svoju momčad u rezultatsku prednost. I sve bi tako ostalo, pisali bismo 3 boda Ližnjanu, da obrana domaćina nepotrebno ne daje razloga glavnom sucu utakmice da pokaže na bijelu točku u sudačkoj nadoknadi. Odgovornost preuzima Prgić i u 94. minuti donosi drugo iznenačenje na utakmici i konačnih Ližnjan 2, Mladost 2. Teško je reći koja momčad zadovoljnija, odnosno nezadovoljnija ishodom ovog dvoboja. Prilika za nove bodove bit će domaćin u gostima kod posljednje momčadi prvenstva u Višnjanu, dok će mladostaši na svom terenu ugostiti Iskru u 23. kolu najvišeg ranga županijskog natjecanja. Uvijek zanimljiva i atraktivna druga županijska nogometna liga u Istri ponudila nam je prošlog vikenda ukupno 25 zgoditaka, odnosno 3,5 po susretu. Na igralištu u Petroviji, gosti iz Kanfanara slavili su preokretom, a gol odluke zabio je Bančić u 82. minuti utakmice. Derbi kola odigran je na Fortinu, domaći Štinjan nije uspio parirati Dajli, koja je preko Krčalića i Matoševića upisala nova 3 boda i tako napravila značajan korak k naslovu prvaka. Na igralištu Dolac, domaći Arne Peruški petardom golova ispratili su gosti Svetog Petra u šumi, jedini zgoditak na strani Purisa zabio je Jakus. Još jedna petarda pala je na terenu u Marčani, Andrija Šnur hat-trikom je predvodio svoju momčad u pobjedi od 5-0 protiv Brtonigle Nova Vas. Vodnjan je također bio raspoložen, Bumbari su na krilima Sića i Halitija stigli do uvjerljive pobjede od 5-2 protiv Plomina. Momčad Vižinade u važnoj utakmici na Fabriki nije uspjela iskoristiti sve prilike na susretu, ekipa Kaštelj-Labinci slavila je s minimalnih 0-1, gol odluke zabio je Klarić na samom početku dvoboja. Minimalnih 1-0 također je završilo i u Buzetu, Nikola Petković doveo je tako svoju momčad protiv Istri Stara na korak do ostanka u ligi. Dajla i Arne Peruški pobjedili su prošlog vikenda pa je bodovna razlika ostala ista u odnosu na kolo prije. Marčana se nalazi na 3. mjestu uz okruglih 50 bodova, a 3 boda manje ima ekipa Štinjana. Bumbari su na 5. poziciji s bodom više od Istre i Stara, Kanfanar je na 7. mjestu, Kaštelir Labinci na 8. dok je Petrovija na 9. mjestu. Bodovna razlika između Purisa, Buzeta i Brtonigle Nova Vas je najviše 2 boda, a posljednje 2 momčadi su Plomin i Vižinada. Šnur je pokazao da je igrač za daleko jače lige od druge županijske, a ovog je vikenda stigao do 38. prvenstvenog gola za Marčanu. Prvi pratitelj je Matošević iz Dajle, a slijedi ga s 2 gola manje njegov kolega David Krčalić. Istra i Stara dala je Maksutija na 4. mjesto s 19 pogodaka, jednim više od Vazgeća i Štinjana. Iduće 23. kolo donosi nam susret Buzeta i Petrovije. Domaća momčad u nizu je od 3 pobjede, dok je Petrovija upisala 2 poraza zaredom. U Tar dolazi fenjeraš prvenstva iz Vižinade, dok će Vodnjanci put Kaštelira na dvoboj s tamošnjim Kaštelir Labinci. U Luku Plomin odlaze Marčanci predvođeni najboljim strijelcom lige, dok će Arne Peruški otići ipak nešto sjevernije na dvoboj protiv Brtonigle Nova Vas. Četvrtoplasirani Štinjan odlazi u Sveti Petar u šumi, a kolo će zaključiti lider Dajle protiv sedmoplasiranog Kanfanara.
Treća županijska nogometna liga skupine Sjever ponudila je vjerojatno najuzbudljiviju županijsku utakmicu jer su se susreli prva i druga momčad lige. Tako su sve oči uprte na momjanskom igralištu Brec svjedočile pobjedi Dinama koji je golom Vidakovića i s igračem manje pobjedio domaći Momjan s minimalnih 1-0. Najviše pogodaka bilo je u Juricanima. Mijatović je za Marušiće postigao 4 pogotka, dok je konačnih 1-6 skreća postavio Nesimi kod domaćeg Galeba. Moela je uz igrača manje izgubila protiv Babići na svom terenu, a za goste su zabijala petorica igrača. U Marušićima je Grožnjan Opretalj ugostio Livade, momčad Igora Cotića je stigla do pobjede od 1-4 i tako okončala 12. kolo. Dinamo je pobjedom protiv izravnog konkurenta skočio na prvo mjesto i sada bježi Momjanu 2 boda. Babići drže treće mjesto s 25 bodova i teoretski još uvijek mogu završiti na drugom mjestu. Marušići su sa 17 bodova na četvrtoj poziciji, dok je Galeb peta momčad prvenstva. Livada i Grožnjan Opretalj imaju 9, dok je posljednja Moela sa 6 bodova. Mijatović iz četvrte ekipe prvenstva drži prvu poziciju na listi strijelaca sa 16 pogodaka, a slijedi ga Vidaković iz novog lidera prvenstva sa 3 gola manje. Nesimi iz Galeba došao je u ovom kolu do 11. prvenstvenog zgoditka, isto koliko imaju i Primorac iz Moele i Reljić iz Dinama. Zadnjih 180 minuta treće županijske nogometne lige na sjeveru Istre otvaraju sedma i druga momčad prvenstva, odnosno Grožnjan Opretalj i Momjan. Livade će nakon pobjede u prošlom kolu ovog puta ugostiti Fenjeraša Moelu. Babići moraju loviti pobjedu protiv Galeba, a isto je cilj i Dinamu u susretu protiv Marušići želi li se okititi titulom naslova prvaka. Samo jedna utakmica 16. kola treće županijske nogometne lige skupine Jug završila je u korist gostiju i to upravo lidera prvenstva koji je napravio značajan korak k naslovu prvaka pobjedivši u Manja Dvorcima 0:3. Valmadon je nakon poraza od Cementa u ovom kolu na pogon Kanjira pobjedio Barban s rezultatom 3:0. Polet je očekivano u Snašićima slavio protiv Fenjeraša Šišana, 5 golova palo je u susretu s puno prilika na obje strane. Raša je pokazala da se zasluženo nalazi pri vrhu tablice, tako je snagu ove momčadi osjetila Galižana, koja nije mogla protiv dvostrukog strijelca Elvedina Mulavdića. Jedina utakmica s golovima na obje strane odigrana je na pomoćnom terenu Drozine, Div iz predgrađa Pule pobjedio je Cement, gol odluke dao je Alilović u 83. minuti utakmice. I Peroj i Valdebek su slavili u ovom kolu pa je bodovna razlika ostala ista. Dva boda dijele ova dva kluba od odgovora na pitanje tko će biti prvak ove sezone. No, matematičke šanse još uvijek imaju Raša i Valmadon, dva kluba s 33 boda. Barban će sezonu vrlo izvjesno završiti na sredini tablice ispred Poleta na 6. i Cementa na 7. mjestu. Galižana trenutno drži 8. poziciju, dok su Manja Dvorci pretposljednji. Ono što je izgledno jest da je Šišan ove sezone definitivno završio na zadnjem mjestu tablice. Vučetić iz Peroja sjajnim je partijama zauzeo prvo mjesto na listi strijelaca s 21 pogotkom, odnosno 6 više od Valdebekovog Širola. Na trećem su mjestu Kraljević iz lidera prvenstva, te Kruškić iz Valbadona, dva igrača sa po 11 golova. Pretposljednje 17. kolo skupine Jug najniže županijske nogometne lige na rasporedu je ovog vikenda, a ponudit će odgovor na pitanje hoćemo li prvaka otkriti u ovom ili zadnjem kolu. Težak susret očekuje Valdebek i Valmadon, dva kluba koja su i dalje u igri za naslov prvaka pa moraju ići na pobjedu. Cement je odličnim igrama na svom terenu ove polusezone pokazao zube svim protivnicima, a ostaje nam za vidjeti hoće li isto učiniti i protiv Raše. U Galižanu dolazi Polet, dok će put kod Fenjeraša prvenstva krenuti momčad Manje Dvorci. Zaključno, lidera očekuje dvoboj protiv Barbana koji će ići na pobjedu i tako pokušati zakomplicirati bodovnu situaciju u oči posljednje kola. Labinski Rudar, Porečki Jadran, Pulski Uljanik i Rovinski Kanarinci jučer su odigrali susrete polufinala Kupa Istre.
Utakmice su odigrane na Belom Joži i Zelenicama. Istarski drugoligaš odmjerio je snage sa četvroligašem iz grada Svete Eufemije. Rovinjci su poveli na samom startu utakmice preko Lazarića u drugoj minuti, a potom je klub iz višeg ranga ubacio u brzinu više i preko Macana, Stanića i Lepinjice pobjedio s 3:1. U Labinu, stari znanci na Zelenicama odigrali su treći ovosezonski susret u svim natjecanjima. Jašarevi za domaćina i Topić za gosta bili su precizni u regularnom dijelu susreta, a pobjednik se u konačnici odlučio boljim izvođenjem udarca s bijele točke. Tako će Jadran iz Poreća i Rudar iz Labina svoj komadić slave potražiti na pulskoj nogometnoj bombonjeri Aldo Drozina, a izravni prijenos finalne utakmice moći ćete pratiti na ovom YouTube kanalu. Hoće li Jadran obraniti naslov od prošle godine ili će uspješniji biti kovari, ostaje nam za vidjeti koncem ovog mjeseca.